Pozdrav svima narodi. Evo ja sam danas izašao opet malo u šetnju. Kiša je padala čitavu noć. Što se vidi evo. Čizme mokre. Zemlja je mokra. E vidite koji je datum. Dakle, datum je 6. četvrtak, znači avgust 2020. godine. Berba gljiva. Sakupljan, kako god hoćete. Evo, ovdje na jednom mjestu nailazim na dva lijepa primjerka. Biserka. Dobra gljiva ekstra. Treba biti oprezan sa njom. Op, evo da vidite. Po čemu ja poznam, znači po ovoj crvenoj boji koju pušta na presjeku. Evo možete i ovaj vjenčić i ovaj narebran. Eto. Jednostavno, ništa komplikovano. Evo vidite, dole nešto je grickalo. Vidite tu crvenu boju, to kod panterovke nema te boje. Dakle, ona je smrtno opasna panterovka. Njih ćemo vi uzeti. Ova gljiva isto, znači ima termolabilno otrove, mora se kuhati 15 minuta, preko 70, znači stepeni, taj otrov nestaje. Kvalitetna gljiva. Ova tko ne poznaje, nek ne bere. Evo ovdje do njih dvije imamo jedan lijep vrgan. Bar. Evo i gore isto imam još jedan vrganj. Evo ga. Nije loš, dobar je. Možete iskoristiti. Uzet ćemo i onaj dole. Idemo dalje. Evo malo dalje. Kod ovog granja. Paprativu. Nalazim. Ovdje je jedan vrganj. Jedan tamo jedan. Onaj tamo je loši i njega ću ostaviti, a ovog ću uzeti ovdje. Ovaj je dobar. I nastavljamo dalje. Eno, tamo još jedan. Dobar primjer, pregledao sam ga. Dobar. Uzet ćemo njega. Nastavljamo dalje. Eno tamo. Još jedan vrgan. Jedan samo. A ovdje, pošto nalazim rijetko vrganje, njega neću dirati. Ovaj nek ostane, nek ispušta spore dalje. Ne bi se malo proširili. Nastavljamo put dalje. Evo da vidite šta je sa onih vrganja što sam ostavio. Od onih 17 što sam našao na jednom mjestu. Evo vidite šta se desilo s njim. Dole mali, dole. Evo vidite. Mekani se skroz počeli da trunu. Evo je ovdje isto. Evo je ovdje isto ovdje.
počeo se trunt. Evo i ovdje ovaj. Ovdje je neko šutnuo jedan. Znači neko je bio. Poslije mene, evo ovdje još dva. Onaj tamo je neko uzeo. Njega nisam, onaj pod lišćem što je bio. Njega nisam dirao, ali neko ga uzeo. Neko je odmah došao za mnom. Jer vidi se. Vidi se pokidan. Jer je onaj pokidan ovdje. Hajde što dođe, a što kidaš, brate, dragi, ako ne mogu ga šutat, nek stoji kako jesi. Dakle, nisam namjestio ništa, tako se, tako. Par sam ubrao, vidite. Idemo dalje. Mogu vam reći da je lijepo nakislo. Baš lijepo. Evo ovdje. Jedna lijepa golubača. Na lijep primjerak. Svašta danas. Evo jedan lijep drugar ovdje, ali zvon nije lijep. Ima dole još jedan srasta uz njega. Evo ovdje, tri blagve, kneginje, rujnice, kako hoćete, kako ko zove. Ova se nije razvila i ova je tu, ova se razvila. I evo vidite nešto je malo grickalo. Ja ću uzeti ovu, ova je već odradila svoje. Radila, znači. Može se iskoristiti, ove dvije ćemo ostaviti. Eto, pošteno. Pošteno, zar ne? Naprijed mi je lijepo večer. Tako. Idemo, dalje. Eto, narde. To je bilo to za danas. Dakle, našao sam par visirki, više vrganja, par golubača. Uzeo sam jednu i rujnicu, blagu, kneginju, kako hoćete, kako ko zove. Ja sam prezadovoljan za danas. Hvala vam što ste ogledali ovaj video. Čujemo se naravno. Pozdrav svima. Ćao.